5-6 dana nije bilo ništa ni suša. Gle ovo sad. To je sve. Gle tamo dole. To sve pliva. Pozdrav ljudi, dobrodošli u Hercegovinu, selo Služan, općina Čitluk. Nalazimo se u polje Lukoć kod Čitluka, brana, i poslije 3-2 dana je samo kiša padala i vidite kiša šta je napravila. Lukoć pliva čitav i brana isto. Možda ste gledali prije 2-3 dana kad sam objavio moj video kako nije bilo tako Lukoć velik. Jer ovdje gdje trenutno voda je, ja sam tu hodao prije 2-3 dana. Pogledajte. Evo. Vidite, samo je ondje gdje su stabla samo je tu bio kao mali potočić i gdje je Lukoć išao. A sada je ovo sve gdje ode Lukoć, ova voda, tu je samo ledina. I puno je po vinogradima isto štete napravio, ali dobro je to. Vidite, to je tako kad kiša pada, nikad ovako nije napadalo. Možda ovo po meni prvi put. Ja sam tu malo objašnjavao kako smo mi došli, jer ovdje je velika ledina i tako bude svake zime, a ljeti osuši. Evo ljudi, sad smo došli sa druge strane i vidite kako sam pokazao prstom da smo bili tamo. I vidite, i tu je bila jedna velika ledina. Samo oni gdje su ni borići, tu je samo jedan kanal vodio. I sad ovdje ima jedna velika kao planina, ja se nadam da tu neće doći voda. Vidite kako sam vam pokazao tu. Ali sve ostalo napadalo baš kiša. Ali ovdje gdje sad blizu te vode je onako metar možda visine 2, a ondje gdje su ona drveća oko 5 do 6 metara dubine. A morat ćemo otići do brane da vam isto pokažemo kako to izgleda. A gledao sam po stranicama da je baš napadala kiša. Evo vidite i ovdje stvarno je. Sad bi ja uskočio, ali eto, zima je. I evo vidite, još jednom pokazat ću vam kako izgleda. A ovo vam je groblje kod Služnja, katolička crkva i groblje. Ovo su svi koji su poginuli u ratu. Groblje Služanj. I evo, dobili su novi trotoar.